sastanci su bili, ono što ja volim reći, ali ne samo kurtoazije radi, ali mislim zaista konstruktivni, ali ovoga, što se tiče sad da li smo nešto bliži, približili neke pozicije, o tome bi se dalo razgovarati i jesmo na kraju konstatirali, mislim da je bilo nekoliko dobrih i suvislih rasprava da između ostalog izdefiniramo i čemu zapravo i govorimo i pregovaramo, ali evo, dogovorili smo se da ćemo nastaviti te razgovore idući tjedan. Inače, mi smo započeli sastanak i sa jednim predstavnicima i državnih i javnih službi prije toga sa predstavljanjem paketa mjera, čisto zato što je to paket mjera koji se odnosi na sve građane Republike Hrvatske, dakle ne samo zaposlene u jednom ili drugom segmentu našeg gospodarstva ili društva, i odnosi se zaista ovoga na sve i interes i nekakva rasprava, poglavito je sada u ovom dijelu sa ono što se tiče sastanka sa državnim službama, bio dosta velik da se još nekakve dodatne stvari i pojasne, približe i da se može između ostaloga i sindikalno članstvo, odnosno njihovim odnosno našim zaposlenicima, to približiti. Nakon toga najveći dio rasprave naravno se vodi po pitanju osnovice, ali mi između ostaloga želimo čuti da li su osnovice i prevoz i dalje još jedini ili postoji još nekakve druge teme o kojima razgovaramo, pa smo zato i rekli da ćemo nastaviti razgovore idući tjedan. Ne bih u ovom trenutku zaista mogao niti prejudicirati hoće li idući tjedan biti rješenje ili ćemo još nastaviti i u kojem smjeru se skupa. Dobro li zakazali? U formalno pravnom dijelu, da se da i dalje vrijede ovoga, odnosno da se produži primjena postojećih temeljnog kolektivnog ugovora. Ali kad govorimo o redefiniranju ponuda, u stvari s vaše i s njihove strane, što se onda može od vas očekivati? To ćemo vidjeti sljedeći tjedan, odnosno idućih tjedana, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Ima li prostora uopće za redefiniranje kad govorimo o postocima osnovice? Znamo da ste vi zauzeli taj stav da je 2% u drugom dijelu godine. To ćemo vidjeti naravno sve na sastancima, podijelit ćemo i kada čujemo s drugu stranu i naše stavove, pa ćemo vidjeti. Pregovori su ti. Je li to redefiniranje samo neki drugi izraz za donošenje neke povoljnije, bolje ponude s vaše i s njihove strane? Pregovori su ti, vidjet ćemo se. Znači to da pripremate bolju ponudu za sljedeći sastanak? Ne bih sad... I da očekujete od sindikata da negdje popuste u međuvremenu? Pa, mislim, što reći na ovo vaše pitanje, nego potvrdno, dakle, pregovori su u tijeku, nastavljaju se tiču tijem, pa ćemo vidjeti, naravno. Da li će nas i kud će nas to odvesti, hoćemo li se dogovoriti ili možda ne, vidjet ćemo. Ministre, tražite li novog državnog tajnika u ministarstvu financija? Pa, ovoga, koliko znam u ovom trenutku, dok smo mi sa sindikatima ovdje, tamo je sastanak koalicijskih partnera, nemam baš punu informaciju, inače na ovim sastancima se trudim ne uzimati telefon, svaki put kad uzmem dobijem kritiku s druge strane da ne pazim i da ne slušam ovoga što druga strana ima za reći, pa tako da ne znam u ovom trenutku što se trenutno odvija. Vidio sam samo kroz medijske natpise da je u tijeku sastanak i dalje traje. Koalicijski partneri već su se pobunili zbog mogućnosti da gospodin Čuraj postane novi ministar, dakle nisu baš sretni što vam ga uzimaju. Ja mislim što se tiče ovoga svih izjava nakon koalicijskog sastanka, siguran sam da će biti ovoga i izjava za medije i onda će se prenijeti. Je li vas premijer Plenković tražio mišljenje o gospodinu Čuraju obzirom na to da ste blisko surađivali? Pa naravno da smo se čuli, premijer Plenković i ja se čujemo svakodnevno. Jeste li dali preporuku? Pa, državni tajnik Čuraj je došao u ministarstvo financija, dakle, inače u ministarstvu financija su tri državna tajnika i sad mi smo raspodijelili posao koji pokrivaju pojedine uprave, pojedine segmente poslovanja, to je interni akti, ali nije tu ništa nekako, ja bih rekao, nepoznato, točno se zna koji državni tajnik što pokriva, ali zapravo djelujemo kao tim i on se uklopio dobro u taj tim. Naravno, ako dođe do određene korekcije u timu, sukladno tome ćemo i internu organizaciju ministarstva financija prilagoditi. Mislite da bi bio dobar ministar gospodarstva? Pa mislim da je ovoga se jako dobro uklopio u tim naš ministarstva financija i kroz taj dio je zapravo stekao isto dobar uvid u funkcioniranje vlade i pojedinih resora, a onda obzirom da ovoga jako važna tema i graditeljstva, prije svega iz perspektive obnovi, ako nemojmo zaboraviti tamo isto važan segment državne imovine. Mislim da, naravno ono što bi bilo sigurno ovoga, korisno ovo iskustvo koje iz ministarstva financija ima. Nije moguće valjda da... To je pitanje ili samo komentar? Pa je nešto drugo presudio? Pa ne znam.
zaista da sad ja vama tu mogu nešto reći na tu temu, dakle i po pitanju ovog današnjeg koalicijskog sastanka i bilo čega drugoga. Mislim da ste vrlo jasno čuli poruku iz Vlade i iz Hrvatske demokratske zajednice da do kraja ovog tjedna će biti predložen kandidat za novog ministra graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine. Hoće li to usporiti proces obnove, taj cijeli proces koji se sad događa, ipak se bira novi čovjek, treba vremena da se preuzme? Pa mislim da ne bi trebalo i kogod bio on, bio to kolega Čuraj ili to smo govorili od samog početka, dakle jednostavno ta osoba, ministar ili ministrica mora odmah prionuti poslu zajedno sa svojim timom, dakle čelna osoba sigurno da je važna, ali isto tako su važni sve stručne službe samog ministarstva i svi oni koji su uključeni u proces obnove. Dakle obnovu, mislim da nema jedne osobe u Republici Hrvatskoj koja se neće složiti s konstatacijom, jednostavno trebamo što je moguće više uključiti. A zvuči li vama pomalo kao vi?